Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda jednoglasno je odlučilo produžiti mandat vojne misije Europske unije u Bosni i Hercegovini pod nazivom Althea. No sjednicu ovog tijela veleposlanik Bosne i Hercegovine pri UN-u Sven Alkalaj iskoristio je za oštar napad na visokog predstavnika Kristijana Šmita, ali i Republiku Hrvatsku. Postalo je više nego očigledno da je uloga sadašnjeg visokog predstavnika destabilizirati Bosnu i Hercegovinu u korist jedne od susjednih zemalja, kao i nekih od njegovih međunarodnih mentora, ali na štetu Bosne i Hercegovine i njezinih građana. Šmit je prevario sve birače u BiH jer bi oni sigurno glasovali drugačije da su bili upoznati s novim izbornim pravilima. Prevario je sve aktere izbora, odnosno političke stranke i neovisne kandidate koji bi ponudili drugačije izborne liste i izborne programe, a koji bi bili u skladu s novim izbornim pravilima. Replicirao mu je hrvatski veleposlanik pri UN-u Ivan Šimonović, koji je rekao da pregovori o izbornoj reformi nisu bili vođeni u dobroj volji i da visoki predstavnik nije imao drugog izbora ako nije želio dopustiti da se nastavi diskriminacija u Bosni i Hercegovini kada je riječ o izbornim pravima. Hrvatska je posvećena teritorijalnom integritetu i suverenitetu BiH, ali je žalosno to što u Bosni i Hercegovini ima nekih koji nastavljaju propitivati Dayton i žele dominirati. Hrvatska podupire i radi djelovanje visokog predstavnika Šmita, koji je snažno doprinio kao faktor stabilizacije, a izmjene izbornog zakona bile su pravi korak u otklanjanju očitih problema. Na političkim predstavnicima BiH da sada postignu dogovor o ostalim problemima, uključujući legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda. Većina u BiH suglasna je da izborni sustav u zemlji nije pravedan, jer se njime uz ostalo krše prava konstitutivnih naroda, a Šmit je svojim djelovanjem štitio integritet Bosne i Hercegovine, te stoga zaslužuje potporu. Podsjećam kako je Željko Komšić 4 puta izabran u predsjedništvo Bosne i Hercegovine glasovima Bošnjaka, što je grubo kršenje temelja Daytonskog sporazuma. Na sve je reagirao i Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine, poručivši kako je Alkale grubo zloupotrijebio poziciju veleposlanika BiH pri UN-u, jer je svojom posljednjom izjavom u osobnom svojstvu dobio potporu isključivo najradikalnijih bošnjačkih predstavnika koji kontinuirano zagovaraju kršenje Daytonskog sporazuma. Jednostrano nametanje radikalne bošnjačke vanjske politike SDA i Bisere Turković te uzurpatora pozicije hrvatskog člana predsjedništva u posljednje 4 godine nepopravljivo šteti ugledu Bosne i Hercegovine i odnosima s našim najvažnijim partnerima. Njegove bezdočne laži na račun visokog predstavnika i njegovog ureda, hrvatskih političkih stranaka i susjednih država su opasan presedan i dodatno izoliraju položaj naše države u svijetu. Visoki predstavnik odluku je donio nakon što su vodeće bošnjačke političke stranke godinama pregovarale u lošoj vjeri i bojkotirale postizanje dogovora o izmjeni izbornog zakonodavstva. Odlukom visokog predstavnika nisu smanjena prava pripadnika manjina, nego upravo suprotno, pripadnicima manjina su povećani izgledi za legitimno predstavljanje kroz povećanje broja sa 7 na 11 izaslanika u klub ostalih. Izaslanik u Federalnom domu naroda Damir Džeba poručuje kako ovaj samostalni istup Alkalaja samo narušava dosad postignuti napredak Bosne i Hercegovine, jer za ovaj istup nije imao odobrenje predsjedništva BiH, koje kao kolektivno tijelo prema Ustavu vodi vanjsku politiku. Grube laži i insinuacije od Alkalaja su kontinuitet njegovog pojavljivanja u institucijama Bosne i Hercegovine. Naime, on je juče htio empatijski poslati poruku da je on etnički Jevrej koji nema prava u Bosni i Hercegovini. Jasno je da on ima svoja prava. Čim je on izabran na mjesto gdje je sada predstavnik Komšićevske radikalne bošnjačke politike, a da bi bilo jasno tko to govori, on se za potrebe ovog slučaja izjasnio kao etnički Hrvat, no jasno je da je on 2006. godine dobio državljanstvo Republike Hrvatske na temelju izjave o pripadnosti hrvatskom narodu. Toliko o Svenu Alkalaju i o njegovim stavovima. Džeba zaključuje da obraćanje Svena Alkalaja u svoje osobno ime samo smanjuje integritet Bosne i Hercegovine, a samim tim povećava kršenje općeg okvirnog sporazuma za Bosnu i Hercegovinu.